Naše misli će, moji dragi gledatelji, govoriti nešto više o utjecaju na vaše zdravlje jedne specijalne biljke koja se naziva komorač. I ova današnja emisija će vam dati zapravo sve informacije kako je komorač bitan za naše zdravlje, ali specijalno je vezan za sve vas žene koje imate problema sa osteoporozom, naravno isto tako i muškarcima. Osteoporoza je jedan puno ozbiljniji problem nego što veliki broj vas toga nije svjestan. U najvećem riziku od nastanka osteoporoze ste sve žene iznad 50. godine života. I mi danas itekako dobro znamo da otprilike 80% žena nakon 50. godine života su u prilično velikom riziku od nastanka osteoporoze. Najgori ishod zapravo osteoporoze će biti prijelomi i invalidnost. Invalidnost znači da ste vi pali, to može biti nekakav benigni pad i slomili ste kuk, koljena, probleme sa bilo kojim dijelom mišićno-kostnog sustava i vi moguće lako da se na dugi vremenski period ostali onesposobljeni za nekako normalno funkcioniranje. I zato veliku ulogu igraju nutrijenti koje vi unosite, a specijalno ćemo govoriti o nutrijentima koji se nalaze u samome komoraču. Komorač je zbog svojih nutritivnih svojstava, koristi se od davnina, a važan je dio tradicionalne medicine. Komorač su koristili u ceremonijama Rimljani, Grci i Egipćani u starom svijetu. Bio je simbol zdravlja i zadovoljstva. Tisućama godina cijenjena je i zbog svoje sposobnosti ublažavanja samih probavnih poteškoća. Eterično ulje komorača i dijelovi biljke koriste se u kuhanju, pečenju i kao lijek za više od nekoliko desetaka zdravstvenih poremeća. Dajmo i dragi gledatelji, komorač se koristi tisućama godina unatrag. Osim poboljšavanja i sprečavanja rizika od nastanka osteoporoze, komorač ima nevjerojatne druge zdravstvene blagodati. Prije svega je krasan, prirodni antiparazitski, antivirusni i antibakterijski lijek, što i tekako je bitno za reći. Čak ima antitumorska svojstva. Možemo reći Foeniculum vulgare je znanstveni naziv za komorač. To je drevna višegodišnja zelasta biljka sa listovima koje podsjećaju na, ajmo reći, kopar. Svježi komorač poznat je po svojim aromatičnim svojstvima s mirisom sličnim anisu, ali s toplim i drvenastim okusima. Jesen i zima najbolji su mjeseci za rast samoga komorača. Bioflavonoidi fenolne kiseline, tanini, kumarini, hidroksicimetne kiseline su među fenolnim spojevima koji se nalazi u ovoj vrsti biljke. I mi što danas znamo, nećete vjerovati, drevne medicine u Ajurvedi, kineskim medicinama, čak i Egipćani i stari Rimljani su koristili ovu vrstu biljke. Koristila se kao simbol zdravlja, kao simbol blagostanja u drevnim civilizacijama. I to zapravo nije bilo zavraga, nego radi toga što je pomagao velikim brojem osoba u razno raznim poteškoćama. Ono što možemo apsolutno reći, da u samom komaraču imate velike količine vitamina C, kalija, folne kiseline, fosfora, kalcija, magnezija, željeza, bakra, niacina, vitamina A i vitamina B6. Jedna šalica komorača sadrži približno 43 mg samoga kalcija, što je nevjerojatno bitno specijalno za sve vas, rekao sam, žene koje imate problema sa kostima i želite sprječavati nastanak osteoporoze. Ili ukoliko ste, za Boga miloga, već jedna osoba koja ima osteoporozu, ne bi bilo loše da redovito tijekom jednog tjedna konzumirate komorač. Jer osim kalcija ima jako pristojnu količinu magnezija. A kalcij i magnezij, zajedno sa bakrom i ostalim mineralima, igrat će ključnu ulogu u konstituciji vaših zglobova. Jači, čvrstje kosti na potpuno prirodan način bez spojeva. Jer to ne bi bilo sjajno. Dakle, možete pomoći rješavati osteoporozu. Komorač ima visok sadržaj vitamina C, a jedna lukovica osigurava gotovo polovicu preporučene dnevne doze. Ova hranjiva tvar je snažan antioksidans koji pomaže u smanjenju oštećenja slobodnih radikala, posebno vezano za vašu kožu. I vodite mi računa ovome. I opet će ovo biti interesantno za žene starije životne dobi.
Što prevedeno znači, visoka koncentracija vitamina C omogućuje vam puno bolje zdravlje vaše kože. Vidljivo smanjivanje znakova starenja, smanjivanje rizika od nastanka bore. Ali generalno puno bolje zdravlje vaše kože ide sa samim komarađom. Da ne kažem, rekli smo, sprečavamo i osteoporozu. Još jedna jako dobra vijest. Veliki broj vas u srednjim i starijim godinama života imate problema sa bolestima srca i krvnih žila. Svi konzumirate razno razne vrste lijekova dugi niz godina, a niste si dali šansu prirodnim lijekovima da vam ovdje mogu pomoći. Jedan od onih prirodnih lijekova za koje itekako dobro znamo da će pozitivno utjecati na zdravlje vašeg srca i krvnih žila, apsolutno će biti komorač. Prirodno smanjivanje visokog krvnog tlaka, smanjivanje rizika od krvnih ugrušaka i drugih bolesti srca, gdje će biti bolje. Ono što itekako moramo reći, komorač sadrži 7 grama dijetelnih vlakana koje mogu pomoći u održavanju zdravog probavnog sustava. Mišićima probavnog sustava potrebna je hrana poput komorača kako bi se gastrointestinalni mišići mogli aktivirati, povećavati pokretljivost i samokretanje. Budući da su probavni problemi kao što su zatvor, refluks kiseline i GERD česti kod odraslih osoba, komorač je izvanredan dodatak prehrani, što je nevjerojatno bitno za reći. U kratkim crtama, znači, komorač pomaže svima vama koji imate probavne poteškoće. Opet veliki plus. Komorač će sigurno pomoći svima vama u prirodnom mršavljenju. Jer puno puta ja vam to gledam u svojoj ordinaciji. Sve ovo što sam ja nabrojao malo prije, veliki broj osoba to ima odjedno u jednoj situaciji. Dakle, komorač vama odjavite kako može pomoći. Prirodno, dakle, poticanje prirodnom mršavljenju čak smanjuje rizik od problema sa samim očima. Najčešći uzrok gubitka vida uzrokovanim starenjem je makularna degeneracija. Iako je točan uzrok često nepoznat, antioksidansi pomažu smanjiti upalu poput određenih flavonoida, vitamina C i cinka. Mnogi od ovih nutrijenata se nalaze u samom komaraču, što je nevjerojatno bitno za reći. Još jedna informacija što je jako dobra, to je za sve vaše žene, da je komorač jedan od onih prirodnih lijekova koji pomaže u kontroli onih menstruacijskih i menopauzalnih tegoba vezanih za hormone. Komorač radi još puno toga, ali ja bih vam rekao ovako, da je to krasna biljka specijalno za žene u starije životne dobi ili srednje životne dobi. Na jednostavan način možete si pomoći vašemu zdravlju. Konzumirajte ga u prehrani, možete redovito jesti kada to niste u stanju. Imate kupiti dodatke prehrani, čajeve od samog komorača. Konzumirajte redovito, pratite svoje tijelo i poboljšajte vaše zdravlje na potpuno prirodan način. A svi moji dragi gledatelji, ukoliko želite značajno poboljšati svoje zdravlje i ukoliko želite saznati puno više o prirodnim lijekovima, dolje ispod video zapisa se pretplatite na moj kanal. Isto tako, moji dragi gledatelji, ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja sa mojim specijalnim programima prirodnih liječenja, imate krasnu mogućnost dogovoriti telefonske konzultacije. I ja ću za vas i za vaše tegobe napraviti specijalne programe prirodnih liječenja. Na ovaj način radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta zadnjih 20 godina i vjerujte, za sve vaše tegobe postoji prirodni lijekovi koji vam mogu pomoći. A moji dragi gledatelji, naravno da ovo nije jedini prirodni lijek koji pomaže u liječenju osteoporoze, što će vam još itekako koristiti, otkrite ovom video zapisu pored mene. Hvala lijepo što me pratite me i dalje. Do druge emisije, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.